Zagreb zapadni kolodvor, Zagreb glavni kolodvor, ta dionica, iako nije po vrijednosti najveća, najveća u kojoj trenutno provodimo, ta dionica je iznimno bitna za HŽ infrastrukturu, obzirom da na toj dionici trenutno prometuje oko 210 vlakova dnevno, od kojih je 70 prigradskih, ostalo su uglavnom međunarodni vlakovi. Vrijednost radova je 199 milijuna kuna, financira se iz Fonda za oporavak. Ovaj ugovor predstavlja nastavak aktivnosti HŽ infrastrukture na obnovi i modernizaciji kako pruga u Hrvatskoj, tako i pruga na području grada Zagreba. Ovih dana, kao što i znate, završavamo projekt Savski Marof-Zagreb, ukupne duljine 17 km. Kada se taj projekt i ovaj projekt za koji danas potpisujemo ugovor dovrše, brzina prometovanja će se podignuti na projektiranu brzinu od 120 km na sat. Dobili taj ugovor, to je zapravo nastavak prethodne dionice. Možda samo da kažem, oni koji ne znaju, za par riječi o firmi Svitelski. Mi smo već prisutni ovdje 20 godina i više. Firma Svitelski prati naravno najnovija, najmodernija tehnološka dostignuća. Tako da imamo dosta najnoviju tehnologiju za izvođenje ovako zahtjevnih radova. Firma Svitelski ima više stotina strojeva, postrojenja samo za obnovu i izgradnju željezničkih pruga, naravno i oko 1000 vagona koje prate specijalno vagone za takve projekte. Naravno, uz to prate nas i visoko kvalificirani rukovoditelji strojeva i stručnjaci. Svim prisutnima, lijep pozdrav poštovani potpredsjedniku Vlade i ministru mora, prometa i infrastrukture, gospodinu Butkoviću, sa svim suradnicima iz Ministarstva prometa, zatim gospodinu Kršiću kao predsjedniku uprave HŽ infrastrukture i gospodinu Mavaru ispred tvrtke Svitelski, koja je dobila ovaj posao vrijedan 200 milijuna kuna, modernizacije željezničke infrastrukture od zapadnog kolodvora do glavnog kolodvora. To je jedan od najbitnijih željezničkih zapravo koridora u gradu Zagrebu, odnosno pravaca, odnosno trasa. Zapadni kolodvor za grad Zagreba, koji mi je jako drago da će ići na neki način u rekonstrukciju kao dio ovog projekta, je zapravo, što mnogi ne znaju, prvi željeznički kolodvor u gradu Zagrebu, gdje je vlak i došao u 19. stoljeću kad je željeznica stigla u grad Zagreb. I 30 godina je bio glavni kolodvor, upravo zapadni kolodvor. Očuvan je u gotovo izvornom smislu i zaštićeno je povijesno dobro, odnosno kulturno dobro, tako da mi je drago da će se ići isto tako u modernizaciju te zgrade. A ono što je posebice bitno, što je najbitnije za građane, je modernizacija same infrastrukture koja će dozvoliti brzine vlakova od 120 km na sat. Na umu i druge projekte o kojima smo razgovarali, vjerujem da je ovo prvi u nizu, jer ono što nas isto tako čeka su nova željeznička stajališta na trasi sjever-jug, da i tu željeznica ima puno veću ulogu unutar javnog prijevoza grada Zagreba. S druge strane, razgovarali smo i o nečemu što je godinama zapravo tema na stolu, a to je spajanje zračne luke adekvatnije sa centrom grada Zagreba. I evo, tu isto tako se krećemo i došli smo do nekih, rekao bih, zajedničkih razumijevanja te teme, tako da i tu na neki način imamo adekvatnu prometnu poveznicu sa zračnom lukom Zagreb. S treće strane, što se tiče suradnje sa Ministarstvom prometa, tu su brojni projekti o kojima smo razgovarali, kao što je izgradnja tramvajske pruge po Hanjslovoj ulici od Zvonimirove do Vukovarske u prvoj fazi, pa u drugoj fazi do okretišta Savišće.
Zatim, isto tako, denivelacija Slavonske avenije, cestovni znači, projekt. Zatim, kupovina novih tramvaja, gdje smo isto tako u završnoj fazi da i to se realizira i da se isto tako povuče novac, europski novac iz NPO-a za to. Gradonačelniče grada Zagreba, poštovani državni tajniče, predsjedniče uprave HŽ Infrastrukture, svi prisutni predstavnici medija, drago mi je evo da počinjemo utorak sa ovakvim dobrim vijestima, sa jednim vrlo važnim projektom, poglavito koji se odnosi na grad Zagreb, obnova željezničke infrastrukture, projekt, odnosno ugovor vrijedan oko 200 milijuna kuna. Dobro je da smo evo počeli koristiti i koristimo sredstva ne samo iz kohezije, nego iz nacionalnog programa oporavka, budući da se ovakvi projekti 100% financiraju iz Europske unije. I evo čestitam HŽ Infrastrukturi na provedenom postupku odabira izvoditelja, pozdravljam naravno i Sviterski, tvrtku koja je dosta uključena u željeznički sektor, puno je radila već u HŽ Infrastrukturi, ali i na obnovi tramvajske infrastrukture u gradu Zagrebu, tako da gledajući ovaj proces, mislim da 18 mjeseci je rok koji je dostižan, budući da su projekti koji su sada rađeni, a to je Savski Marof Zagreb, koji je također radila tvrtka Sviterski, koji se nastavlja na ovaj projekt praktički do granice sa Slovenijom. Mi ćemo imati obnovljenu prugu, brzinom će se voziti, odnosno prometovati 120 km na sat i naravno do kraja godine ćemo otvoriti i tu dionicu i dionicu Zapeš i Zagog. To su dva projekta ukupne vrijednosti oko 130 milijuna kuna.